Ma hoću, pogodio si, obzirom da će i na gradskom poglavarstvu danas govoriti o nogometu i u nogometnom klubu Osijek, koji ne samo da se nalazi na tom mjestu ljestvice na kojem se nalazi, već se nalazi u financijskim problemima ponovo novima. Htio sam zapravo na početku zapivati ono volare, ali mi nije uspjelo, krenuli smo na nogomet. Naime, 58. godine to je proglašena, to je bila prva pjesma koja je dobila Gremija. Htio sam se nadovezati na onog Toto Cotugno, ovo isto bio Talijan koji je zapjevao svim Amerikancima, prodao, ja mislim, 22 miliona ploča. Vratimo se na trg u Tvrđi, ovdje lijevo od mene, ne znam, muzej, pa onda rektorat, pa onda lijep pogled tamo na kužni pil, dakle, nakon ove turističke razlice, vodimo vas prema informacijama, ona već spomenuta, o kojoj će se raspravljati na gradskom vijeću, o njoj smo već nešto rekli. Još će biti danas posla za gradske vijećnice, vijećnike, govorit će se o izvršenju gradskog proračuna, programu izgradnje stanova, komunalne infrastrukture te provedbi plana gospodarenja otpadom. Mladi će se moći družiti u Osječkoj gradskoj i sveučilišnoj knjižnici. Danas je, odnosno ovaj tjedan je Europski tjedan mladih, pa će imati priliku upoznati one koji su prošli europske programe mobilnosti, dakle danas u živo u gradskoj i knjižnici od 17 do 19 sati. Upoznajte one koji su već prošli programe, pa će vam oni pokazati put kako se upoznati s Europom na najbolji način. Zadnje, ali ne i manje važno, danas će se pokrenuti radovi na neurološkoj poliklinici u sklopu klinike za neurologiju KBC-a u Osijeku. Zanimljivo je da cjelokupni troškovi izgradnje poliklinike pokriva vlada Sjedinjenih Američkih Država, pa će i to biti nekakva vijest, možda već sutra sa slikom. Za kraj nisam uzeo ovu grančicu zato što su krenuli komarci, već zato što je ovo grančica drveta kojeg nećete često naći u Hrvatskoj, dakle nije riječ o nekoj domaćoj grani, već o ginku. Ginka ovdje imamo u sred Osijeka, brojni prođu pored njega, brojni Osječani ni ne znaju da postoji, a Josipa ćemo sad zamoliti da vam pokaže ovu krasnu krošnju ginka. Pa ako ste nervozni, sjedite pod ginko i, ne znam, proučite prije toga što trebate činiti sa listom. Ima više nadarenih učenika u osnovnoj školi Retvela, prije toga ću samo potpuniti ovu informaciju, kod nas jagode 25 kuna, kod nas dolete na Osječku tržnicu. Ovdje smo u osnovnoj školi Retvela, sa mnom i profesorica, ravnateljica Blaženka Jelaš, dobro jutro. Dobro jutro. Je li ovo najbolja škola? Pa naravno, najbolja škola. Dobro, četiri odjeljenja imate sedmih razreda, što je lijepo za čut. Negdje po jedno odjeljenje, negdje 15 učenika, negdje jedan učenik u razredu. Ovdje učenika ima? 580, lijepo, dobro. Jedna od većih škola. 26 odjeljenja. Jedna od većih škola u Hrvatskoj? Pa, ne znam za Hrvatsku, ali u gradu Osijeku. U gradu Osijeku, među svakom. Većima, imate nadarene učenike? Da, imamo nadarenih učenika, naravno i nadarenih učitelja koji s njima vrijedno rade. Jedan od njih Matko? Naš Matko. Dobro. Prvak. Matka ste prepoznali prije već ili se on sam nekako istaknuo? Čujem da i glumi. Da, on je glumac i pjevač, sudjelovao je u svim našim događanjima koje mi u školi imamo. Vrlo je aktivan. I vrlo nadaren. I nadaren i omiljen je među i svojim učenicama i naravno među učiteljima. Dobro, ja nisam pozdravio na početku sa Guten Morgen. Guten Morgen. I kakav ima njemački? Nije baš neki. Nije baš neki. Dobro, idemo do Matka. Matko, čestitam prije svega na ovoj nagradi. Nagrada je... Dobio sam veliku knjigu o leptirima, dobio sam besplatne ulaznice za Prirodoslovni muzej, za Nacionalni park Krka, za Plitvička jezera i jako sam sretna zbog toga. Trebalo je to sve zapamtiti. Nagrada je za... Što si morao napraviti? Za istraživački rad. Moj je bio utjecaj eteričnih ulja na razvoj bakterija. Trebali smo napraviti sam rad, napisati rad. Tamo su stavili bakterije ili? To su hranjive podloge, to nisu sad bakterije. Tu se obično stavlja hranjive podloge i što se onda radi? Sa štapićem se premazaju uzorci. I onda ostavimo na toplom mjestu tjedan dana dok se oni ne razviju. I što ste zaključili, gdje ima najviše bakterija? Na tipkovnici računala, najmanje na rukohvatu stubišta. To ste išli gledati, pipati. Kod koga ste našli najviše bakterije? Nemoj mi reći. Ovdje je njegova profesorica. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Kako ste prepoznali Matka? Pa on je u stvari sam izrazio želju kad sam ja došla u školu da radi svoj projekt, neki znanstveni rad.
I naravno ja sam pristala i zajedno smo znači došli do neke teme koja bi bila prilagođena njegovom uzrastu, znači 7. razredu. I onda smo jednostavno, pošto on voli mikrobiologiju i interesiraju ga jako mikroorganizmi, došli smo do zaključka da bi mogli provjeriti kako eterična ulja djeluju na razvoj bakterija. I tako je u stvari započeo cijeli proces. Ivana Posavac, inače profesorica kemije i biologije. Tako je, biologija i kemija i magistar poljoprivrede. I tu ste jako dugo, koliko jedno, par mjeseci? Tu sam 6 mjeseci. 6 mjeseci, već ste donijeli nagradu u školu. Da, tako je. Kako vam je to uspjelo? Pa krenuli smo, znači, kad sam ja došla, nekako on me iznenadio, on bi radio nešto, rekao može, nema problema. I onda smo jednostavno prikupili malo informacije kroz neke znanstvene radove. Nakon toga počeli smo sami, znači pribavili hranjive podloge, eterična ulja, počeli uzimati uzorke i jednostavno rad je sam od sebe krenuo, pokazao je super rezultate. Marko, kako bi konačni proizvod izgledao? Dakle, kad jednom narasteš, kad postaneš biolog, što ćeš onda proizvesti? Dakle, nešto što će s eteričnim uljima otklanjati bakterije ili... Pa da, ja bih to htio napraviti, ali moramo uvijek manju koncentraciju eteričnih ulja jer su jako opasne u 100%-tim koncentracijama. Dobro. Kažeš, dobio si brojne nagrade, jel? Da. Dobro. Jel vrijeme možda za još jednu? Ajmo vidjeti, možda još neko ima volju nagraditi. Je li ovdje neko donio nagrade, Matku? Češće, samo Matko! Hvala. Eto, tako to je bilo, malo iznenađenje za Matka, malo iznenađenje i za vas. Lijepo vas pozdravljamo, nadamo se da ćete prepoznati nadarene učenike, da ćete im pomoći i da svima oni nama pomognu u konačnici. Poštovanje iz Osnovne škole Retvela iz Osijeka.